Damir Vučić, instruktor za školovanje pasa pomagača, predstavlja nam psa Freda koji je došao u obitelj Brašnić. Fredi, pas pomagač, kojeg smo odškolovali u Hrvatskoj udruzi za školovanje pasa vodiča i mobilitet, živi u obitelji Brašnić već 3 godine. On je prošao školovanje u našoj udruzi, socijalizaciju i specijalnu pripremu za pomaganje Leoneu i Renatu. Oni su braća blizanci koji su rođeni sa teškoćama u razvoju. Leone je u kolicima i najvažnija podrška od strane Fredija je da mu pomaže u otvaranju vrata, donošenju predmeta, kao i izuvanju cipela, da ne pričam o tome koliko je važan kao društvo njima dvojici i podrška. Fredi meni pomaže tako što se razveseli kad dođem izvana. Dakle, bilo kakva da je atmosfera, on je uvijek sretan i vesel i dočeka me, šetam ga vani, imam cerebralnu paralizu i pas pomagač mi puno znači. Teško se ustaje mi kreveta, pa mi Fredi može doći i pomoću igra mi može pomoći da je presjednem. Pas pomagač Fredi došao u obitelj Brašnić kao nasljednik prijašnjeg psa pomagača koji je 8 godina bio u obitelji. Nakon što je pas otišao, jedna japanska obitelj je poklonila Fredija u našu udrugu. Godinu dana imala Fredija, ona ga je spasila iz azila i nakon toga su ga poklonili udruzi. Fredi je uspješno prošao testiranje kod nas i socijalizaciju, prvi dio socijalizacije kod Japanaca, drugi dio socijalizacije u obitelji Brašnić. Trebalo ga je naučiti svašta raditi. On je mješanac labradora i retrievera. Rado radi sve što treba pomoći dečkima. Jako je bilo bitno da u ovom slučaju radimo psa za Leonea i za Renata, da njih dvojica rukovode sa psom, da njih dvojica naredbe daju psu, jer Renato i vodi psa u šetnju, za razliku od prijašnjeg psa kojeg su uglavnom roditelji vodili. Mi zapravo više uopće ne znamo kako je to živjeti bez psa pomagača, jer mi sad već 11-12 godina živimo zapravo sa psom pomagačem koji je punopravni član naše obitelji. Sa Renatom više ide u šetnju, a sa Leoneom radi najviše u kući, u nekakvim aktivnostima koje su Leoneu ili teže ili su mu zapravo potpuno neizvedive bez psa pomagača, kao što je to ustajanje iz kreveta ili iz nekakvog skoro ležećeg položaja, recimo na sjedećoj garnituri, ili mu treba dodati neki predmet. To je nama velika stvar zato što Leone može biti zapravo sam u sobi sa psom pomagačem i on njemu pomaže u svemu onom što mu je potrebno. 2015. godine moj brat i ja smo imali priliku posjetiti Pariz u svrhu toga da predstavljamo djecu Hrvatske na skupu koji se zvao Gradovi za život, gdje smo prisustvovali jednoj konferenciji i zapravo predstavljali glas mladih. Ali uz to smo i govorili o djeci s poteškoćama u razvoju i između ostalog o psima pomagačima. Naš odlazak u Pariz je zapravo desio se nakon toga što nas je UNICEF Hrvatska pozvao u Pariz, ne nas odrasle, nego našu djecu. A oni su u Parizu predstavljali mlade
I u tome su i Leone i Renato vrlo aktivno sudjelovali. Leone je napisao članak koji je zapravo tamo predstavljen kao članak mladih o tome što bi trebalo učiniti u gradovima da bi se poboljšao život i osoba sa invaliditetom i svih ljudi zapravo u gradu. Bitno je zapravo reći da su oni u Pariz došli preko UNICEF-a, ali smo tamo zapravo bili gosti gradonačelnice Pariza. A sam skup Gradovi za život je bio skup gradonačelnika preko 100 gradova svijeta. Nakon tog odlaska u Pariz, Leone, kako je napisao u Parizu članak o tome što treba učiniti dobro u svijetu i u gradovima, Leone je došao u Zagreb i onda je sa tim svojim radom otišao na Lidrano i osvojio nagradu. Hrvatska udruga za školovanje pasa, vodiča i mobilitet koja postoji već skoro 30 godina. Da bi mogli svake godine odškolovati 10-ak pasa pomagača, neophodno nam je da imamo dovoljan broj socijalizatora. Socijalizatori su ljudi koji imaju našeg psa kod sebe godinu dana i koji ga pripremaju za jednu ovakvu humanu ulogu. I ovim putem molim takve zainteresirane volontere koji nam žele pomoći da se jave kod nas u udrugu.